I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu Riječani. Današnji video je isto neočekivan, ali mislim s jedne strane isto očekivan jer smo očekivali neki transfer. Isto kao onaj video za Franka nije očekivan, ali eto tu sam vidio sam isti tren kada se dogodio taj transfer ili ti pratio sam vijesti jednostavno i odmah sam vidio kad se to dogodilo, tako da idem odmah snimiti video na brzinu. Današnji video će biti posveđen darovitom slovenskom veznjaku koji je stigao u Rijeku na dvogodišnju posudbu iz redova Nürnberga. Prvi dojmovi su odlični, stigao sam u top klub s uvjetima na razini europskih klubova, sretan sam što sam došao i želim što prije nastupiti sa Rijeku, rekao je Adam. Adam Gnezda Čerin, 21-godišnji igrač, novi igrač Rijeke. Slovenski veznjak u Rijeku je stigao na dvogodišnju posudbu iz redovima Nürnberga, s mogućnošću otkupa ugovora. Čerin je karijeru počeo u Indriji, nakon čega je igrao za Bravo. Te je s 15 godina prešao u Domžale, gdje ga je vodio Simon Rošman, trener Rijeke. Rošman je prije Rijeke to trenirao slovenski klub Domžale, zato je ima veze s ovim transferom definitivno, jer je Adam jedan igrač koji je bio pod Rožmanom dok je bio u Domžalama. Uz to što Adama cijeni Simon Rošman, cijeni ga i Matijaš Kek. Vijest koja je prošlog tjedna ušla u medijski eter, danas je iz NK Rijeke dobila službenu potvrdu. Slovenski veznjak Adam Čerin iz njemačkog drugoligaša Nürnberga stigao je na Rujevicu u sklopu dvogodišnje posudbe. Ovaj 21-godišnji centralni vezni nogometaš standardni je reprezentativac U21 reprezentacije Slovenije, a u proljeće je dobio poziv Matijaža Keka u seniorsku vrstu. Ali do vlastitog debija morat ćeš malo pričekati, jer su reprezentativna okupljanja u ožujku odgođena zbog koronavirusa. Čerin se naravno prošle sezone u Nürnbergu nije naigrao, što vam odmah može dati do znanja zašto je došao u Rijeku jer traži minute. U cijeloj sezoni upisao je samo 5 nastupa i promjena sredine bila je neminovana. Kao što sam već rekao, u Domžalama je surađivao s aktualnim trenerom Rijeke Rožmanom, kojega je već sa 18 godina uveo u profesionalni nogomet. Znam kako Rožman radi i to je plus u mojoj adaptaciji na novu okolinu. Svakako je pozitivna stvar, zaključio je Čerin koji će vrlo vjerojatno brzo biti u sastavu Rijeke zbog ozljede spomenutog Tibora Halilovića koji će na terenu izbivati 3 mjeseca. Šta mi mislite o tom transferu? Može li se uklopiti Adam, može li zamijeniti Tibora Halilovića? Sve to pišite dole u komentaru. A sad ćemo malo proučiti Adama na transfer marketu. Kao što smo već rekli, bio je u redovima njemačkog drugoligaša Nürnberga. Vrijednost po transfer marketu mu je 725.000 eura. A sada možemo pogledati njegove statistike. U prvoj ligi Slovenije je ukupno u 53 nastupa postigao 7 golova, isto tako nadodao na to 8 asistencija. Dok je u kvalifikacijama za Europa ligu u 10 nastupa zabio 1 gol i 1 asistenciju. U drugoj Bundesligi, kao što možete vidjeti, nije zabio ni gol i asistenciju, no imao je 5 nastupa. Svakako ja sam pozitivan na ovaj transfer i mislim da bi moglo biti na kraju to sve dobro, Rijeka ima mogućnost otkupa ugovora, a zašto mislim da će biti dobro? Kao što su na primjer kad je Rijeka dovela iz Istre Daniela Iglesiasa za 350.000 eura, to je bio običan transfer i po meni je to bilo obično bacanje novca, pošto Daniel nije neki igrač koji može donijeti Rijeci to što Rijeka želi. Više Rijeka profitirala kada je uzela nekog igrača na posudbu i onda mu otkupila ugovor i onda ga kasnije prodala za više, tako da sam pozitivan i mislim da bi Adam mogao napraviti dobre stvari u Rijeci. Ali naravno ne treba niti skakati na njega, niti ništa, čovjek je tek došao, treba će njemu barem 6 mjeseci da se malo privikne u igra pa ćemo tek onda moći reći dalje više o njemu. Naravno vi mišljenje o ovome pišite u komentare. Mislite li da će ostati u Rijeci nakon posudbe? Naravno, vjerojatno će i ostati ako se dobro pokaže, vidit ćemo sve to. Dvogodišnja je posudba ipak. Mislite li da će se uklopiti? Možete sve to pisati u komentare. Ja ću sad probati naći neke golove i pustiti vam na kraju ovog videa da vidimo nešto o njemu što se tiče na terenu. Možda će nešto biti prije godinu, godinu, dvije, ne mora sve biti nedavno, pošto nemam baš nešto previše o njemu. Tako da eto, ako pustim jedan gol, pustit ću jedan gol i to je to. Take me to a world of silver, no more heartbreak.
Da, jeste, sa Simonom smo sarađivali prije u Domžalama, tako da znam sve šta on radi, kako radi i mislim da je to jedan plus što se tiče adaptacije na novo okolje i tako. I mislim da je to jedna pozitivna stvar. Puno je slovenskih nogometaša u proteklih godina ostavilo dubog trag u riječkom nogometu. Jesi ti pratio prije Rijeku, koliko znaš o njoj? Da, pratio sam naravno. Znam za Matijaža Keka, jedan izvanredan trener što je tu radio. Znam za igrače što su tu bili, od Bezjaka, Črnic i tako. I sad Simon, još jedan super slovenski trener. Tako da nadam se da ću i ja tu ostaviti neki trag i da ću moći sa svojim igrama pomoći ekipi do cilja. Koliko pratiš hrvatski nogomet i možeš reći kako su neka tvoje očekivanja u dresu Rijeke? Pratim Hrvatsku ligu, pratim i hrvatske klubove u Europi. Znam da je zahtjevno natjecanje, prva HNL, i znam da neće biti lako, ali mi ćemo, obećam da ću svaki dan dati sve od sebe i na treninzima i na utakmicama, da ostvarimo taj cilj i da budemo što bolji na utakmicama i generalno. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, nabacite taj like na ovaj video. Mi se vidimo u idućem videu, ali tada, ljudi moji, lijep pozdrav!